Članovi udruga osuđuju svako nasilje, no neumjesnim smatraju da se od jedne, kako kažu, ugostiteljske tučnjave radi državni problem bez ikakvih osnova za to. Zbog istupa Milorada Pupovca uputit će službeni zahtjev Saboru za održavanje tematske sjednice. Samim tim izjavama saborski zastupnik Milorad Pupovac vrši destabilizaciju Republike Hrvatske, čak bi mogli ići na tezu sljedeću, da je produžena ruka velikosrpske politike. Očekuju da MUP i DORH provedu istragu ima li u Pupovčevom istupu elemenata kaznenog djela. Ako se to ne dogodi, smatrat će da ga institucije podržavaju. Članak 151. Tko javno izvrne ruglu, prezru ili grubo omalovažava Republiku Hrvatsku, njezinu zastavu, grb ili himnu, kaznit će se s kaznom zatvora do jedne godine. Ja kao kriminalista mogu tvrditi da ovdje postoji osnove sumnje za počinjenje toga kaznenog djela. Na Pupovčeve usporedbe Hrvatske i NDH te tvrdnje kako je Hrvatska faktor nestabilnosti na ovim prostorima, reagirao i premijer Plenković, koji te izjave svog koalicijskog partnera smatra nedopustivim. Nismo mi ti koji ćemo određivati ko će s kim ići u koaliciju ili ko će biti s kim u braku. Ali zasigurno ćemo promptno reagirati. Da li ti koalicijski partneri provode istu politiku? Ja bi se ono rekao, treba reći jasno, da ne bi se desila ona narodna, s kim si takav si. A nedopustivim udruge smatraju da nakon 28 godina isti agresor želi kreirati državnu politiku te udara na temelje državnosti. Ovo je blaćenje Republike Hrvatske u međunarodnoj zajednici. To je nedopustivo. Moglo bi se reći jedna vrsta agresije na Republiku Hrvatsku. Ne te krivo shvatite, ali to je tako. Na ugled, čast. Neko kad bi vama rekao da ste ovakvi i onakvi, vjerojatno bi me tužili za povredu vaše ugleda i časti. Poručili su i kako će svoje mišljenje o ovoj situaciji dati građani na izborima.